održano masovno cijepljenje u Zagrebačkoj županiji na 9 posebno organiziranih punktova. Krapinsko-zagorska županija donirala porođajni stol odjelu za ginekologiju i porodništvo. Nakon 26 godina Bistra je dobila novog načelnika. Mihajl Zmajlović pružio podršku Alenu Prelecu u Brdovcu. Otvorena izložba Fali zidara u Zagrebu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti Televizije Zapad. Zagrebačka županija prošlog vikenda na raspolaganje je stavila novih 11.400 doza Pfizera. Na njezinu području, tako je u subotu od 8 sati, krenuo peti krug masovnog cijepljenja na 9 posebno pripremljenih punktova u svim županijskim gradovima. U sklopu petoga kruga masovnog cijepljenja na području Zagrebačke županije predviđeno je cijepljenje 11.400 osoba. Za kontaktiranje novih 6.277 pacijenata pobrinuli su se liječnici obiteljske medicine, a prošle subote cijepljene su 5.123 osobe naručene putem nacionalne platforme. Vidimo da je tu nešto loši odziv, ali imamo informacije da nam je u drugim gradovima značajno bolji, recimo u Samoboru, u Svetoj Nedelji, Velikoj Gorici, gdje imamo najviše takvih građana pozvanih, je odziv vrlo dobar i odličan. Zaprešić je jedan od gradova gdje je 22. svibnja ujutro bio postavljen punkt za cijepljenje, a na adresi u Vršilnici u Novim Dvorima. Zavod za javno zdravstvo Zagrebačke županije najavio je novo masovno cijepljenje na svim punktovima i iduće subote, 29. svibnja. Time bi na kraju ovog mjeseca bili na 60, znači s planiranih 11.400, sljedeći vikend bi bili na 66.000 na punktovima. Zavod je izrazio zadovoljstvo, kako kažu, osviještenošću stanovnika Zagrebačke županije o važnosti cijepljenja. Današnji dan smo na 38% cijepljenih prvom dozom naših starijih od 18 godina i na 13% cijepljenih sa dvije doze. Zadovoljni su, kažu, i činjenicom da treća faza u kojoj se cijepi radno aktivno stanovništvo izvrsno prolazi. Krapinsko-zagorska županija donirala je porođajni stol OB Zabok, čija je vrijednost iznosi 136.000 kuna. To je samo jedna od donacija Krapinsko-zagorske županije ovoj bolnici, koja ujedno je u procesu dobivanja statusa prijatelj majke i djece. Opća bolnica Zabok uskoro bi trebala dobiti status prijatelj majke i djece, a da to i zasluži dokazuje kontinuirano ulaganje Krapinsko-zagorske županije u bolnicu i odjel ginekologije, pa je tako bolnica opremljena novim porođajnim stolom. Kao što znate, županija je prijatelj djece. Naša opća bolnica ima rodilište koje je prijatelj djece i u postupku je dobivanja i statusa prijatelj majki i djece. I to zaista u pravom smislu riječi je. Krapinsko-zagorska županija kroz proteklih nekoliko godina sustavno, naravno, ulaže i osim u medicinsko opremanje svih naših zdravstvenih ustanova sa posebnom pažnjom i opremanje našeg rodilišta i naše ginekologije ovdje u općoj bolnici Zabok i bolnici hrvatskih veterana. Županija nas prati već dugi niz godina. Zadnjih 5 godina smo investirali u bolnicu preko 40 milijuna kuna. Ovaj stol je samo nadogradnja na našu odličnu izvrsnu ginekologiju, na naše ljude, da pružimo bolju zdravstvenu zaštitu našim pacijentima, odnosno pacijenticama, našim trudnicama, rodiljama koje dolaze u našu bolnicu. Voditelj odjela ginekologije i porodništva Rajko Fureš otkrio je dvije dobre vijesti. Koje će nam doista pomoći za dizanje kvalitete, pogotovo nakon što je odobreno opet prisustvo pratnje na porodu. Imamo lijepe nove podatke da je u isto vrijeme u odnosu na prošlu godinu 40 poroda više. Buduće majke sada mogu biti još sigurnije da će imati vrhunsku brigu i uvjete u općoj bolnici Zabok, ali i prijateljski topli pristup medicinskog osoblja, između ostaloga zahvaljujući brizi Krapinsko-zagorske županije za OB Zabok. HDZ-ov kandidat za načelnika općine Bistra, Daniel Drviš, odnio je pobjedu u prvome krugu lokalnih izbora s 55,39% glasova. Dosadašnji jedan od najdugovječnijih načelnika u Hrvatskoj, Krešimir Gulić, nije se kandidirao za još jedan mandat, a primopredaja vlasti održana je u općinskim prostorijama. Nakon 26 godina provedenih na čelu općine Bistra kao načelnik, Krešimir Gulić predao je palicu mlađim snagama te otišao u zasluženu mirovinu.
Osim pobjede Danijela Drviša za općinskog načelnika, lista HDZ-a ostvarila i većinu u vijeću. Drago mi je da su izbori prošli kako smo mi očekivali. Ovim putem se bih zahvalio svim biračima koji su izašli na izbore, podržali i Danijela Drviša za načelnika, evo je mene za nositelja liste. Ljudi su nam opet dali svoje povjerenje, evo osmi put na osmim lokalnim izborima, na čemu im se od srca zahvaljujem i nadam se, ne da se nadam, nek sam siguran da će i Danijel ko načelnik, evo ja ko predsjednik vijeća, nadam se opravdati to njihovo povjerenje, a sve u interesu naše Bistre i boljitka svih njezinih stanovnika. Priča Danijela Drviša kao načelnika općine Bistra krenula je kad se na nagovor Krešimira Gulića kandidirao za vijeće mjesnog odbora Donja Bistra, kojeg je bio dugogodišnji predsjednik. To je nekakav razvojni put koji bi preporučilo u biti svima koji se žele baviti, znači od mjesnog odbora, od vijeća 4 godine, na kraju zamjenik načelnika i evo, ovi izbori su pokazali da je to bio ispravan put i ljudi imaju očigledno povjerenja. I ja se zahvaljujem biračima koji su prepoznali da nastavljamo pravim putem. Naravno, zahvala i mojem treneru, mentoru, prijatelju svih ovih godina, jer ovoga ne bi bilo da nije bilo njega i vjere u mene. Novopečeni načelnik istaknuo je da ga je dočekala puna blagajna neopterećena dugovima, zbog čega neće imati problema nastaviti u istom ritmu i s novim entuzijazmom. U sklopu predizborne kampanje za župana Zagrebačke županije Mihael Zmajlović posjetio je Brdovec. Dao je podršku načelniku Prelecu za drugi krug izbora za načelnika, te pozvao građane da izađu na izbore i izaberu promjenu u Zagrebačkoj županiji. U sklopu predizborne kampanje kandidat SDP-a i HSS-a za župana Zagrebačke županije Mihael Zmajlović posjetio je Brdovec. Domaćin mu je bio aktualni načelnik Alen Prelec, kojem je pobjeda u prvom krugu lokalnih izbora promaknula za 30 glasova. Važno je da svi naši mještani izađu na izbore za drugi krug. Jasno, za načelnika neka biraju sigurno. Ali jednako tako kao što je važno za načelnika, važno je i za župana. Naime, Brdovec je u Zagrebačkoj županiji. Ako niste znali, o Zagrebačkoj županiji ovisi o tome da li imamo bolje škole, da li imamo bolje ceste, županijske ceste, da li imamo ambulante, kakav imamo prijevoz. Ja sam siguran da Brdovec može još puno bolje uz Zagrebačku županiju i uz župana kakvog mi trebamo. Kandidat za župana istaknuo kako se njihov program, kojeg prezentiraju već preko mjesec dana na području cijele Zagrebačke županije, temelji na konkretnim stvarima i onome što direktno utječe na život građana. Ova promjena koja se događa u gradu Zagrebu i ta velika čistka na neki način preljeva se i na Zagrebačku županiju i vjerujem da će se taj val promjena upravo dogoditi i u Zagrebačkoj županiji. Jako je važno da nakon 20 godina promijenimo jednu staromodnu i korumpiranu politiku. Zato ovaj drugi krug nije samo izbor za novog župana, to je zapravo referendum protiv HDZ-a, protiv jedne vlasti koja neodoljivo podsjeća i asocira na bandićevsko vođenje grada Zagreba. Na kraju je Zmajlović pozvao Stjepana Kožića na sučeljavanje, jer kako kaže, župan sučeljavanje cijelo vrijeme izbjegava i skriva se. U vanjskom prostoru Studentskog centra u Zagrebu predstavljena je izložba Fali zidara. Nakon što je Goran Pavić svojim natpisima pokazao na razorne posljedice potresa, Lora Tomaš i Damija Nenadić preuzeli su natpis umjetnika i kombinacijom intervjua i fotografije ušli dublje u problematiku ove teme. Prošlo je godinu dana otkad su po lokacijama oko Trga bana Josipa Jelačića osvanuli natpisi Fali zidara, a kasnije i grafiti diljem grada Zagreba. Tim je intervencijama Goran Pavić ukazao na razorne posljedice potresa. Lora Tomaš i Damjan Nenadić preuzimaju natpis umjetnika kao naslov izložbe fotografija u čijem je fokusu dolazak tisuće građevinskih migrantskih radnika. Ovom serijom smo htjeli pokazati da zapravo i dio njihovih identiteta fali, odnosno fali tog zidara. Zbog toga smo tu i seriju fotografija napravili na taj način da smo spojom fragmenata intervjua i fotografije htjeli dočarati identitet koji još nije dovoljno poznat našim građanima. Odabirom kadrova i kompozicijom fotografija autori nastoje prenijeti fragmentiranost radnika.
sad je to samo nekakav ono rad. Vidjet ćemo zapravo, ne znamo kako će biti u budućnosti jer je potreba za njima sve veća. Znači njihove će se želje vjerojatno u međuvremenu promijeniti, modificirati, tako da ne znamo, ali ono što je bitno je to da se mi nekako na njih prilagodimo i oni na nas, i to je zapravo bio cilj ovog projekta, to neko upoznavanje, zapravo neki susret. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.